Dragi slušatelji radijske postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija, svima lijep pozdrav i ovog puta na početku našeg radijskog druženja, rekao bih i prijateljstva, putem emisije Agape. Kada mnogi mediji, nažalost, ne žele prenositi istinu, šute, zataškavaju i što je najgore, iskrivljuju istinu, svjesno manipuliraju, onda se povremeno naš radio, hvala Bogu za to, može pozabaviti nekim životnim temama koje su od važnosti za cjelokupno društvo, ne samo za vjernike, nego za svakog čestitog čovjeka koji drži do sebe. Zato ćemo u ovoj emisiji otvoriti brojna aktualna pitanja o kojima se rasprežu rasprave, pišu se članci, ali nikako da se iznjedri onaj pravi stav i da saznamo u toj baruštini što je ono bistro, što je potrebno znati. U tome svemu će nam pomoći jedan uistinu aktivan hrvatski pisac, čovjek koji promišlja naše društvo, često komentira, analizira, donosi činjenice o kojima drugi šute ili ih ne žele iznijeti zbog nekih drugih interesa. Zato u ime svi vas, dragi slušatelji, izričem hvaljen Isus i Marija gospodinu Marku Ljubiću. Hvaljen Isus i Marija, fra Mario vama, cijenjenom radiju, svim slušateljima, mojim dragim Hercegovcima, naravno Hrvatima u Hercegovini, naravno svim Hrvatima i Hrvaticama koji slušaju ovaj program. Eto tako, dakle ja sam kazao da puno pišete, ali što mi Marko još možemo o vama čuti? O sami rekao ste, podrijetlom ste iz Hercegovine, sada živite ili tako u Zagrebu, a tko ste zapravo vi? Što bi vi o sebi kazali, premda je to nekada teško? Dobro, jednostavno i tako složeno pitanje. Pa ja sam u biti iz Ljutog Doca. Ja sam običan sin Pave Ljubića i pokojne Mare Ljubić. Rođen sam u klasičnoj, dakle, ortodoksnoj hercegovačkoj hrvatskoj obitelji koja je doživjela masakr u Drugom svjetskom ratu, ostala bez djedova. Odgajala se s bakama, sa mladim roditeljima koji su bili bez posla, koji su radili na selu, od ono malo zemlje što su imali smo živjeli, pokojni moj brat koji je poginuo 93. godine u Trusini, dakle moja sestra i ja, i borili se za život kao i velika većina hrvatskog naroda u Hercegovini, pogotovo u zapadnoj Hercegovini. Dakle, onda u Ljutom Docu sam završio 5 razreda osnovne škole u Biogradcima, koji su za 71. godine za vrijeme Hrvatskog proljeća, koji je imao odjek dole, napravljena je nova škola. Tamo sam završio 3 dodatna razreda, dakle 8 razreda, gimnaziju na Širokom Brijegu, Fakultet političkih znanosti, odsjek novinarstva u Sarajevu. Bio sam dobar student, dobar učenik, dobar gimnazijalac. Pokušao sam steći nekakva znanja. Vrlo rano sam se oženio sa svojom dječačkom, djetinjom ljubavi, Zdravkom, kolegicom koja je išla sa mnom u školu. Imamo 3 djece, kćerku Ivanu, sina Ivana, mlađeg Petra koji je danas upravo bio na promociji na Fakultetu političkih znanosti. Dakle, imam oba čestitamo, krasno. Evo, tako da je to jedna zgodna. Danas mi je bio i rođendan unučici, Nini. A i to dakle, čestitam, djede. sad sam i dida, dakle, uglavnom, imam u Hercegovini rodbinu, bliske prijatelje, puno prekrasnih uspomena, novinar sam, kolumnist, čitav život sam se bavio pisanjem, doduše s određenim prekidima. Ja sam, neki će se sjetiti, utemeljitelj hrvatskog, prvog hrvatskog lokalnog nezavisnog lista, uistinu nezavisnog Vriska u Širokom Brijegu. Utemeljio sam nakon toga sa svojim suradnicima i prijateljima Hercegovački tjednik koji je po mnogima bio vrhunac nezavisnog hrvatskog novinarstva za vrijeme rata. Nakon toga sam negdje do 95. godine s vremena na vrijeme pisao, bio sam 5 mjeseci i do zapovjednik, pomoćnik za političku djelatnost Hrvatske brigade HVO u Širokom Brijegu, dakle za vrijeme rata sa armijom Bosne i Hercegovine. Uglavnom, turbulentan život pun uspona i padova, potraga za smislom. Dakle, mislim da danas zapravo tek nakon dugo vremena radim ono za što me Bog stvorio. Mislim da je na to utjecala i njegova providnost i ovo nije priča slušateljima da im se dopadne. Ovo je uistinu mišljenje jednoga 57-godišnjaka koji je cijeli život svojom radoznalošću. Bio sam uvijek nepokoran, radoznao,
postavljao pitanja, tražio odgovore, tražio sam i u knjigama, tražio sam i na sve strane svijeta, dakle, nastojeći proniknuti konačnu istinu. Međutim, negdje u nekim godinama čovjek kad se suoči s određenim i teškoćama i različitim nekakvim ovakvim suočenjima u životu. Da, nekada je kriza, je li bilo kriza u životu i to dođe? Je, jako, jako veliki kriza, loših procjena, grešaka, mislim bilo je svega. Međutim, negdje u tim zrelim godinama čovjek se zapravo sjeti da je uzalud hodao svijetom i tražio mudrost, bježeći zapravo od svoga, ne srameći se svoga izvornog identiteta, nego pokušavajući, zapravo ne znajući cijeniti onoliko koliko bi trebalo priče svojih baka, je li to možda malo i kompleks male sredine, pa onako idemo otkrivati svijet kao da mi nismo svijet, je li? Pa ja bih rekao ovako, svi koji mene poznaju znaju da ja nikad nisam imao kompleksa. Zaista mislim da ne, za vrijeme studija u Sarajevu nikada nisam dopustio da mi neko nabije nekakav ustaški kompleks. Nikada nikome to nisam dopustio. Bio sam spreman ući u najteže sukobe kad je to u pitanju i znali su drugi da ne smiju sa mnom ulaziti na takav način. Nikada se nisam sramio svog podrijetla. Moji prijatelji u Širokom Brijegu znaju da sam tamo 80. godina govorio da mi u Širokom Brijegu možemo napraviti Pariz, da su ljudi Pariz, ako mi to zapravo sami hoćemo. Dakle, zato smo i pokrenuli tako velike projekte kao što je Hercegovački tjednik. Zato u Zagrebu danas inzistira na tome, jer pazite, mi iz Širokog Brijega mislimo da je Zagreb Velegrad. Iz Zagreba misle da je Beč Velegrad. U Beču misle možda da je Berlin Velegrad. Dakle, taj provincijalni kompleks je pitanje, dakle, suočavanja sama sobom. Čovjek ga ne može, ne smije imati ako vjeruje dovoljno sebi. Ja sam uvijek bio buntovnik, mislio sam uvijek da niko nije bolji od mene, od nas, dakle, smatrao sam da moj narod nije ništa lošiji, moj tata nije ništa lošiji od nekog tate koji je bio direktor, dakle, jednostavno nisam trpio takve stvari. I zato i pišem ovako kako pišem, dakle, jednostavno vjerujem sebi, vjerujem neizmjerno, u istinu neizmjerno, i to nije patetika, nisam političar, dakle, to smijem potpuno otvoreno reći, u svoj narod, u njegovu mudrost, zato želim danas istaći ovdje. Veliku većinu stvari koje pišem, za koje mi čestitaju profesori, znanstvenici, doktori znanosti sa sveučilišta svaki dan, u biti iskreno vam kažem, i svi koji čitaju moje kolumne naći će tu mudrost koju su čuli od svojih didova i baka. Dakle, nisu to nikakve spektakularne stvari, niti je to morao napisati Hegel, niti Habermas, niti Platon prije toga. Dakle, sve su to stvari koje su samo pametni ljudi, obrazovani ljudi zapravo, znali kontekstualizirati, znali izreći pravilno. Međutim, nevjerojatno je koliko mi zapravo živimo na vrelu mudrosti, i ja bi se usudio reći posebno na vrelu mudrosti u Hercegovini. Jer ta Hercegovina, naši ljudi, uz katoličku crkvu, dakle, uz naše fratre, Franjevce, i to ističem, ne misle da su Franjevci bolji svećenici od nekih drugih svećenika, nego zato što smo odrasli uz njih, dakle, što se tu zapravo stvarao jedan čvrsti oslonac jednog antropološkog, jednog ljudskog, humanističkog značaja čovjeka. I ja zato bez kompleksa danas razgovaram sa svakim u Zagrebu, polemiziram sa svakim, jednostavno vjerujem sebi zato što znam tko sam i odakle potječem. Da, gospodine Ljubiću, vi ste sigurno danas posebno sretni. Želim vas onako s ljudske dimenzije pitati. Doživjeli ste sin diplomirao, istodobno rođendan unučice. Lijepi su ti osjećaji biti djed. Što to za vas znači kao čovjeka, onako? Kako vi to vrednujete? Je li to uspjeh? Je li to, ne znam, nija dar od Boga? Kako vi na to sve gledate? To je najveći Božji dar. Ja smo i supruga danas razgovarali, jer kad smo pošli u život sa 24 godine nismo imali ništa izuzev same sebe i potporu naših roditelja. A potpora naših roditelja je bila ljubav. Ništa na drugo nisu mogli. Ono, ljubavi čuvaj se, sinko. Je. Tako je, tako je. Međutim, i kad danas gledam, mislim, svi smo mi, ja sam isto imao nekakve planove kroz život, nekakve svemirske zahtjeve, mislio da sve mogu postići. I onda se čovjek zapravo zaboravi sitnice, zaboravi zapravo te osnovne elementarne stvari. Ja svaki dan susrećem, dakle, u novinama. Danas gledam, recimo, kolega Siniša Kovačić svjedoči, sreo sam Boga, vidio sam Boga. Gledajte jednu stvar, Bog je paradigma zapravo života svakog čovjeka. Ne samo, dakle, pitanje odnosa vjere prema svemoći i stvoritelju. To je paradigma, to je traženje smisla, esencije.
intencije. E sad, svi mi koji tražimo da nam se Bog kao Mojsiju ukaže negdje u nekom plamenu, u nekakvom spektakularnom kazanju, nekoj veličinu grmu, zapravo nećemo tako sresti Boga. Boga sretneš ovako, kad se suočiš da si ustao ujutru, da ti je dijete napravilo veliku stvar, da to na neki način nisi zaslužio nekakvim svojim velikim postupcima, nekim stvarima. Zapravo srećeš ga svaki dan kroz sitnice u životu i samo je pitanje, dakle, elementarne vjere, je li čovjek to zna prepoznati ili ne. I treba čovjeku puno vremena, puno znanja, suočavanja s problemima, s teškoćama, da se zapravo sretne na takav način. Zato recimo, ja i kad napišem dobru kolumnu, kad napišem odličan tekst, kad reknem lijepu riječ negdje, kad me neko pohvali, da ne govorim ovako strašne stvari, izuzetno velike stvari u životu, kao što je rođenje unučice, kao što je rođenje djece na kraju krajeva, kao što je nešto lijepo što se dogodi čovjeku u obitelji, dakle, u njegovom narodu. Svi su mi skloni zbog svoje neke taštine, što je opet na neki način prirodan osjećaj čovjeka, vjerovati da je to naša zasluga. Nije. Ja sam jednako bio obrazovan, pa recimo i pametan, dakle, i razumio sam političke događaje u nekakvom relativnom kontekstu i nazad 7-8 godina, ali tada, na primjer, nisam imao nigdje pozornicu, niko mi nije htio dati priliku da nešto napišem. Molio sam ljude, dajte mi priliku, pokušavaju ih uvjeriti da znam da sam nekad bio ozbiljan novinar, kome se mnogi divili. Težak je to osjećaj kad vidite imate dar, imate što pokazati. Mnogi danas imaju što pokazati, ne samo u pisanju i na drugim područjima, ali ne dobivaju priliku. Tko to koči mogućnost i mladima i drugima da pokažu svoje talente? To je istinsko pitanje, to je pravo pitanje i zahvalan sam što ste ga postavili. U biti, gledajte jednu stvar, ako vi primijetili ste i sami, praktično u svakodnevnom životu, pogotovo ozbiljni ljudi, dakle obrazovani ljudi, umovi kojima bi mi trebali, dakle, biti pokorni na određen način slijediti, vrlo će često rezignirano reći, ma imamo vlast, imamo društvo, imamo državu kakvu zaslužujemo. Nije istina. Narod je uvijek bolji, dakle, od uvijek bolji, čak i onda kad ima velike lidere i vladare, nego što su njegovi lideri i vladari. Narod je istinska vrijednost. Kad govorimo o narodu, ne govorimo o fikciji. Govorimo vama, meni, našim slušateljima. Konkretnim ljudima, dakle, da. O živim ljudima, dakle, i to treba imati pred umom. O tim ljudima koje smo čitav život susretali. I mi smo svi skloni zanemariti te ljude, ali te milijarde, pazite, jedna kapljica kad pade iz oblaka, to nije kiša. Kad padne 100 kapljica, nije kiša. Mi mislimo, ok, to je ništa posebno. Međutim, milijardu tih kapljica, dakle, konkretni, stvarni, jedinstveni kapljica, zapravo čine kišu. Tako i ljudi. Dakle, u tim elementima se kriju ključne vrijednosti. I sad, zašto hrvatski čovjek, i to je ključno pitanje koje sam veoma često u svojim kolumnama postavljao, zašto hrvatski čovjek je uspješan nadprosječno, recimo, u Njemačkoj, u Americi, u Australiji, pogotovo. Zašto su ti ljudi uspješni od prosjeka, recimo, nekakve etničke populacije? To znači da imaju preiskonske vrijednosti. Te vrijednosti počivaju na njihovoj identitetu, dakle, na tome što su u biti manje više to ljudi kojima nikada nisu režimi i države pogodovale. Što su to ljudi koji su vjerovali, dakle, svojim obiteljima, Bogu, tu apsolutno uvijek ističem i to ste i primijetili u mojim kolumnama, dakle, nevjerojatno važan značaj katoličke crkve u sve njene slabosti, iskorake ovoga ili onoga tipa, na kraju krajeva nije to nikakva nebeska kategorija, institucija, to ona isto sastavljena od živi ljudi, grešni kao što smo i mi, dakle, pozvanih u određenim trenucima, dakle, promicati Isusove poruke i evanđelja, dakle, međutim, šta se tu događa? Očito se radi, dakle, o tome da u Hrvatskoj, u njenom društvenom poretku, u njenoj utrobi, u njenim institucijama, u njenoj politici, u njenoj državnom uređenju, nešto nije dobro. Jer kad vi ne možete iskoristiti potencijal svojih ljudi, kada promičete mediokritete s kojima se svaki dan susrećemo na javnoj pozornici, kada vidite evidentno, kada najobičniji čovjek bez ikakvog naobrazbe može primijetiti da neko lupeta gluposti na hrvatskoj televiziji u Saboru, onda je nužno, nije pitanje dakle ismijavanja toga čovjeka. Mi moramo postaviti pitanje kako je moguće da su upravo takvi ljudi danas zagospodarili našom javnom scenom i da donose odluke zapravo na temelju nekakve demokratske procedure o našim životima. Dakle, mi danas imamo činjenicu u Hrvatskoj da nismo prošli nikakvu tranziciju, da smo 30. svibnja 90. godine, kad je došlo do promjene političkog režima, kad se hrvatski narod, dakle, potpuno eksplicitno opredijelio izborima, potpuno svjesno slijedeći vrlo jasne
poruke pokojnog predsjednika Tuđmana, dakle o svojoj slobodi, samostalnosti, časti i ugledu, o svojoj, dakle, jednostavno državnosti, svojoj esencijalnom pripadnosti, dakle jednom kompleksu, kompleksu slobodnih naroda, mi tada nismo, to je formalni čin bio, vrlo je važan, vrlo je simbolički bitan, međutim nakon toga mi kroz razdoblje, što zbog rata, što zbog realnih slabosti toga poretka, dakle, a pogotovo nakon 2000. godine, ne samo da nismo, dakle, propuhali, rekao bi, dakle, provjetrili taj društveni poredak na kojem počiva svaki narod, nego smo zapravo dopustili što neznanjem, što namjernim podvalama, što obavještajnim i svakakvim operacijama koje se vode protiv hrvatskog naroda zbog različitih interesa i svijeta i u samoj Hrvatskoj, dakle, dopustili smo ne samo jednoj personalnoj strukturi koja je vladala 40 godina kroz različite generacije hrvatskim narodom, držala ga podčinjenim i okupiranim, nego smo dopustili prije svega, nažalost, reafirmaciju toga mentalnog sklopa, ti antivrednota civilizacijski koje su zapravo ostale gospodariti. Da, a možemo li ovako... Mi se danas s tim suočava. Da, gospodine Ljubiću, upravo to što govorite, mi smo očito taoci prošlih sustava, sinovi UDBA i dan danas aktivno djeluju. I kako je moguće da se u društvu stvorila priča da su oni koji su nekada bili članovi UDBA ili komunističke partije danas kao ljudi demokracije, borci za ljudska prava, dok istodobno stavljaju etiketu svim domoljubima da su oni desničari, rigidni, da su ustaše, ne znam nija što. Je li to slučajno ili možemo čak govoriti o nekim teorijama zavjere da se takvo stanje ne samo hrani nego i proizvodi umjetno? Gledajte, to je točno. Takvo stanje se čak proizvodilo i cementiralo za vrijeme rata, oslobodilačkog rata, dok je predsjednik Tuđman sa najbližim timom suradnika i hrvatski narod zapravo kroz svoju vojsku specijalne policijske postrojbe, dakle, branio egzistencijalni opstanak hrvatskog naroda, tada u pozadini, dakle, daleko izvan domašaja javnosti, razvijao se i cementirao poredak koji je bio impregniran, da se razumijem otvorno, i to je Višnja Starešina više puta otvoreno pisala, mislim, ja sam spominjao te stvari, ali niko kao Višnja nije tako specijalistički, vrhunski, pogotovo u kontekstu ovoga što se događalo u Hagu. Dakle, sa Kosovim agenturama, sa različitim stranim, jer ne trebamo mi zanemarivati činjenice. Kad je došlo do samostaljanja Hrvatske, kad je počeo rat ovdje, nijedan jedini humanitarni djelatnik iz svijeta, nijedan jedini nekakav promatrač nije bio ništa drugo nego obavještajac. Niko. Dakle, svi su oni bili obavještajci koji su odrađivali određene stvari za svoje interese, za svoje ciljeve, ciljeve visokih takozvanih politika, u biti sve su to bili prizemni interesi, dakle, država iz koje su oni došli. Dakle, mi se jednostavno tad nismo niti mogli, a niti znali da se razumijemo onaj suprotstavi tome. Zašto? Jer predsjednik Tuđman nije mogao u godinu dana ili u pola godine, koliko god to želio, formirati jednu potpuno vještu, dakle, dobru strukturu koja bi se znala suprotstaviti tome, jer vi ne možete da čovjeka dovesti, nije mogao mene uzeti ili vas ili bilo koga da odjednom počne funkcionirati, voditi državu. Zašto? To treba znat raditi. Dakle, on se morao prinudno bio tada osloniti na postojeće kadrove, element, neke stvari očistili su, neke ne, međutim ta duboka država, ta struktura koja se krije ispod površine, koja nije sabor, koja nije recimo vrh političkih stranaka, ostala je gotovo nedirnuta. I ona je reprogramirala u biti sebe, oslovljena, i to nisu nikakve teorije zavjere, to su apsolutna logika. Vi danas recimo imate priču o hibridnom ratu. Ma nema hibridnog rata, hibridni rat postoji od kad postoje interesi naroda, interesi država. Hibridni rat je kompleks, dakle, ostvarivanja svojih interesa. I kad danas gledate iz te stvari, potpuno je meni normalno da Srbija pokušava u Hrvatskoj neke stvari ostvariti u svom interesu. Međutim, nije normalno da mi to ne vidimo i da se ne znamo tome suprotstaviti. Dakle, ne možemo mi jaukati stalno, Srbi su ovakvi, Bošnjaci su ovakvi, Turci su onakvi, Rusi su onakvi. Vrijeme je nakon 26 godina odrastanja, to je već punoljetnost jedne države, dakle, ja ne govorim o narodu, vrijeme je jednostavno imati odgovarajuće instrumente, institucije i svijest prije svega o tome da drugi imaju ovdje određene interese i da se mi moramo moći znati htjeti suprotstaviti tome. To je bit stvari. Ali kako ćemo... A ja se bojim da hrvatska državna politika zapravo o tome gotovo i ne vodi računa. Vi pišete u jednoj vašoj kolumni sljedeće. Pitam vas, je li ovo zbilja takvo stanje? Kažete vi ovako, državni vrh je kukavan, narodu se kriju informacije, laže ga se, mulja, manipulira cijelim raspoloživim sustavom i obmanjuje ga se i ciljano i zlonamjerno. U takvim okolnostima, kažete vi, ljudi ne mogu biti odgovorni. Je li baš to takvo stanje kukavno, kao što ste napisali?
Pa iskreno da. Da, ja sam koristio izraz koji sam često čuo upravo u Hercegovini. Dakle, namjerno afirmiram taj izraz s jedne strane da vrlo oštro pošaljem poruku državnoj strukturi, politici, njihovim savjetnicima za koje znam pouzdano da čitaju moje tekstove praktično redovito, da im pokažem zapravo šta kao ozbiljan čovjek koji promišlja te stvari misli i da zapravo pošaljem poruku narodu zapravo o čemu se radi. Vi danas pogledate samo Hrvatsku radio televiziju, pogledate HINA-u, pogledate kompletan takozvani mainstream, da to prevedem, pretežite, dakle takozvane pretežite medije, oni koji imaju navodno najveći utjecaj, vi ćete danas vidjeti nedostatak bitnih informacija o svemu živome. Recimo, evo uzmite sad ovaj primjer poziv predsjednice na Aleksandru Vučiću. Dakle, normalno je da države, čak i sa neprijateljskim državama, da se razumijemo, surađuju, razgovaraju, i u ratu se razgovara. Tako je, to je potpuno normalno i niko od nas nije zaluđen tip koji sad misli treba ili ne treba ovakve stvari. To su normalne stvari, vi morate razgovarati sa neprijateljem. Međutim, postavite relevantno pitanje, dakle, ljudima koji će se opredeljuju danas za ili protiv tog poziva. Nas nekolicina koji smo iznijeli jasno svoje mišljenje, mi smo to mišljenje obrazložili. Međutim, uzmite ljude koji zagovaraju takvu politiku. Pitajte i zbog čega, ok, mislim, ja ako navodim razloge zbog čega sam protiv recimo takvog jednog poziva u ovom trenutku, sutra je Stepinčevo, da se razumijemo, dakle, i to ima svoj simbolički kontekst. Dakle, zašto baš u ovom trenutku i zašto tako? Ja obrazlažem svoje teze. Međutim, pitajte ljude koji to podržavaju, oni vam ne znaju reći, oni će reći to vam je državnička odluka, to su evropski zahtjevi, to je geostrategija. E sad prevodimo stvari ovako. Ja sam više puta našim političarima i najvišim državnim dužnosnicima u neposrednim privatnim razgovorima rekao, gledajte jednu stvar, onoga trenutka kad vi baku u Glini ili u Širokom Brijegu ili u mom Ljutom Docu ili didu koji ima pravo znati kamo ide njegov narod, jer je to skupo platio, kad mu prevedete šta znači demokršćanstvo, kad mu prevedete šta znači, jer nije mene dovoljno uvjeravati u šta je demokršćanstvo. Državna politika mora svakome svom hrvatskom čovjeku, dakle, moći preko dostupnih medija reći točno šta se krije ispod tih velikih fraza. Mi govorimo sad, mi smo članica Europske unije, pa je to bila velika paradigma. Dobro, šta to zapravo znači? Što u ovom trenutku znači, recimo, biti članica Europske unije, pa provoditi bespogovorno njihove direktive, pa gledati, recimo, povjerenika Hana kako u Beogradu apologetski tepka čovjeku koji, iza koga stoji civilizacijski zločin, da se razumijemo. Dakle, ako je to ta Europska unija, onda je to daleko od Šumana i njegovih kršćanskih vrednota koje on postavio kao integralno tkivo Europske unije, i to je pogotovo daleko kad se govori, vi vidite koliko, recimo, pogotovo iz HDZ-a danas, stalno se govori o povratku Tuđmanu. Ma kojemu Tuđmanu? Ti ljudi nisu ni jednu knjigu pokojnog predsjednika, odnosno teoretičara, vrhunskog povjesničara i, ja bi se usudio reći, vrhunskog politologa, akademika i doktora znanosti Franje Tuđmana pročitali. Recimo, u svojoj knjizi Velike ideje i mali narodi, on upozorava 68. godine još, 68. godine upozorava da ne može biti trajnih, stabilnih, univerzalno vrijednih evropskih integracija bez potpune emancipacije naroda i stvaranja nacionalnih država. Dakle, mi se sad odričemo nacionalne države, nacionalnog interesa u ime nekakvih fiktivnih oligarhijskih evropskih interesa. I to su ta pitanja. Dakle, zato ja govorim da je naša vlast kukavna. Kukavna je zato što odluke donosi u kavanama. Da, da, gospodine Ljubić, očito nije kukavan mađarski premijer. Mi smo jedan dio njegovog govora jedanput u našem programu pustili, ali nismo drugi dio koji govori o kršćanskim korijenima Europe. Normalno. Pa, zajedno ćemo to poslušati 4 minute i vi malo predahnute osvježite grlo, pa ćemo onda to prokomentirati. Ovako bi trebali govoriti oni koji vode svoj narod, pa čujmo. Državnici, tako je. Temelji europskog života trenutačno su napadnuti. Poimanje europskog života je u opasnosti. To su one stvari na koje ne treba upućivati, već se one događaju same po sebi. Bit kulture je upravo u tome da ako se ona sama po sebi ne podrazumijeva, ljudi je počinju gubiti. Nećemo se imati za koga pridržavati. Nećemo imati prema čemu namještati vrijeme, niti imati prema čemu namjestiti naš kompas. Neovisno o tome idemo li u crkvu ili ne. I ako idemo, u koju crkvu idemo? Ne želimo badnju večer provesti iza navučenih zavjesa, da slučajno Božićem ne povrijedimo nečije osjećaje. Ne želimo preimenovanja naših božićnih sajmova, a još manje želimo skrivati Božić iza betonskih barikada. Ne želimo da nam djecu ostave bez radosti i iščekivanja svetoga Nikole i anđela.
Ne želimo da nam oduzmu blagdan uskrsnuća. Ne želimo da nam svete mise prolaze u zabrinutosti. Ne želimo da nam za novu godinu uznemiravaju supruge i kćeri. Mi, Europljani, smo kršćani. Sve ovo je naše. Ovo je naš život. Za nas je bilo prirodno vjerovati da se Isus rodio, da je razapet, umro za nas, te da je nakon toga uskrsnuo. Naši blagdani se podrazumijevaju sami po sebi i od njih očekujemo da nam daju smisao svakodnevici. Kultura ima sličan način funkcioniranja kao imunološki sustav čovjeka. Dok radi, ne primjećujemo ga. Kad pak oslabi, odmah ga primijetimo i postane nam bitan. Kad nam žele retuširati križeve, kada žele skinuti križ sa spomenika Ivana Pavla II., kada žele promijeniti sustav naših blagdana, zvona za uzbunu pozvonit će kod svakog savjesnog stanovnika Europe. A uzbunit će se i oni za koje kršćanstvo, kako je to Đula Juhas rekao, poganstvo posipano svetom vodicom. Uzbunit će se i oni koji su poput kršćanske ateiskinje Orijane Falači zabrinuti za Europu. Danas je napad usmjeren na temelje našega poimanja svjetskog poretka. Imunološki sustav naše Europe namjerno se oslabljuje. Ne žele da budemo ono što jesmo. Žele da postanemo onakvi kakvi nismo. Žele da se izmiješamo sa narodima pristiglim iz drugih krajeva svijeta, te da se potom, radi izbjegavanja problema koji će iz toga proizaći, promijenimo. Uz pomoć svjetlosti božićnih svijeća dobro možemo vidjeti da prilikom napada na kršćansku kulturu žele uništiti i Europu. Žele oduzeti naš način života te ga zamijeniti onakvim kakav on nije. Za zamjenu našega današnjeg života nude nam neki novi prosvjetljeni život. To je međutim utopija koja ne proizlazi iz stvarnog života, već je plod nastranog filozofskog pametovanja. Utopije su snovi koji mogu biti predivni i stoga su i utopije privlačne, ali su ipak i zamršene, neprepoznatljive, mutne i nerazumne, poput samih snova. U utopijama se ne može živjeti, niti ih se može usmjeravati. Ne možemo tvrditi da je kršćanska kultura najsavršenija. Ključ kršćanske kulture se nalazi baš u tome što smo svjesni nesavršenstva, vlastitog nesavršenstva, i naučili smo s time živjeti. I stoga vuči inspiraciju i snagu za napredak. Baš se iz tog razloga mi, Europljani, već stoljećima trudimo svijet učiniti boljim. Prednost nesavršenstva je da se trudimo biti bolji. I tu mogućnost nam žele oduzeti oni koji nam obećavaju jedan lijepi, izmiješani svijet, rušeći sve ono za što su se naši preci borili i, ako je trebalo, krv davali. Zbog toga mi imamo obvezu te vrijednosti ostaviti potomcima. Sve do prije nekog vremena nije se moglo čuti za tezu da su osnivači, oci Europske unije, prije 60 godina zacrtali pravac. Europa će biti kršćanska ili je neće biti, rekao je tada Robert Schuman. 2017. godina je postavila povijesni zadatak pred europske države. Slobodne europske nacije, od slobodnih građana birane nacionalne vlade, dobile su novi zadatak. Moraju obraniti kršćansku kulturu. Ne na uštrb drugih, nego radi samih sebe, radi obitelji, nacije, države i doma domova naše Europe. Evo, tako je govorio i tako misli predsjednik mađarske vlade Viktor Orban. S nama je u emisiji gospodin Marko Ljubić, pisac, kolumnist i politolog. Gospodine Ljubiću, ja mislim da se Europa drži čestito svoga samodostojanstva. Na početku svakog sezonskog zasjedanja trebalo bi pustiti ove napomene koje je upravo iščitao predsjednik mađarske vlade. Da se ta Europa podsjeti tko je ona zapravo, kako je njoj ime, odakle dolazi, tko joj i kome ona pripada. Da, upravo tako. Čitao sam naravno taj govor Orbanov. Čak sam više puta poticao hrvatsku državnu politiku, pogotovo HDZ, sam se još nadao da u njemu ima dio suverenizma, dakle tog jednog preiskonskog Tuđmanovog nacionalnog senzibiliteta i osjećaja, kršćanskog senzibiliteta i osjećaja kulture. Naime, htio bih, kad ovdje govorimo o Orbanu, prije što pređem na kratki osvrt i komentar na vaše pitanje, reći, da podsjetiti ljude da je Orban više puta istakao kao
veliki potencijal mađarske državne politike kao mađarski premijer, dakle u svom prvom mandatu i kasnije, da mu je politički uzor pokojni predsjednik Franjo Tuđman. Dakle, to, kad to spojite s ovim što smo sad čuli, ako isključimo ovdje, dakle, činjenicu da je to Orban govorio, ja zapravo to se odnosi na hrvatski narod. Tu poruku i takvu poruku ja priželjkujem, ja sanjam, ja očekujem, ja vjerujem svaki naš čovjek u Hrvatskoj kome svoj rod, svoj dom, dakle, na srcu, kome svoja obitelj, kome svoja unučica, dakle, kome su svoj njegova djeca, njegova braća, sestre, dakle, prijatelji, na srcu, da upravo takvu poruku čuje. I zar je to tako složeno i tako teško? Radi se o sljedećem. Svi mi koji smo evo sad slušali tu poruku, vidite da su to jednostavne riječi. Tu nema nikakve filozofije. Orban otvoreno upozorava da su sve visokozvučne fraze, izrazi, nekakve apstraktne vrijednosti zapravo golema opasnost. Jer moramo se vratiti jednoj činjenici. Sve vrijedno u povijesti čovečanstva, a kad već govorim s vama, upravo s vama razgovaram, fra Mario, onda ću tu dakle, uvesti jednu paradigmu, parafrazirati, zapravo vratimo se Isusovim porukama. Te poruke nisu filozofske poruke u smislu, dakle, Hegelovi visokozvučnih fraza. Nema tu nikakve zakukuljenosti. To su veoma jednostavne, dakle, prispodobe iz svakodnevnog života ondašnjeg svijeta, koji dan danas odjekuju, dakle, u glavama svih ljudi koji ozbiljno, duboko, esencijalno promišljaju svijet. To su jednostavne riječi. Zašto? I zato su univerzalno vrijedne. I zato će, dok civilizacija traje, te riječi vrijediti, jer jednostavno sve vrijedno je veoma jednostavno. Da. Sve ono, i to naši ljudi i naši pogotovo ti političari koji nisu dorasli situaciji, koji zapravo sticajem okolnosti iz koje kakvih razloga, najviše zbog potpunog poremećaja, dakle samog sustava selekcije i društvenog poretka, dakle upadaju u vrh koje svaki dan gledamo. Vi se vidite koliko se oni ubijaju zapravo koristeći nekakve visoko složene izraze, koje koriste nekakve izraze koje većina ljudi ne zna, valjda nadajući se da će kao nekada što su stari ljudi govorili, kaže, ništa ga ne razumi, mora da je jako pametan. Dakle, to je zapravo jedna stabilnost. Danas je najteže govoriti razumljivo. To je napor. Upravo tako. Pa vi to znate. Kad govorite propovjedi, možete vi ljudima koji vas slušaju, dakle kad tumačite evanđelja, možete vi izmisliti, sasvim sigurno ste naobraženi dovoljno da možete bez ikakvih problema reći na najsloženiji filozofski način čitav niz rečenica. Međutim, šta od toga imate? Jer vi govorite konkretnim živim ljudima i niste uspješni ako vas oni nisu razumjeli. Dakle, ko razumije hrvatske političare? Ko razumije Tuska? Navešću primjer sad paradigmu, dakle usporedbu sa ovom Orbanovom rečenicom. Vi se sjećate nazad godinu dana povodom proslave zapravo gdje je otišla ta Europa i koliko daleko. Tusk, dakle čovjek koji je došao iz Poljske, koga danas pogrešno u hrvatskim medijima apostrofiraju kao nekakvog ljevičara, on je bio sklon lijevom liberalizmu, dakle, međutim i tad je on u toj Poljskoj bio nekakva desnica, uvjetno rečeno nacionalno osvješćena, dakle, politička pozicija. Međutim, on je usvojio Istanbulsku konvenciju sa svojim nevjerojatnim kontroverzama unutra. Taj Tusk je neslučajno izabran za predsjednika Europskog vijeća i on je došao u Hrvatsku i govorio u Hrvatskom saboru, dakle, na dan povodom 25. godišnjice priznanja Republike Hrvatske. I tada, on je citirao, dakle, Matoša, on je govorio na hrvatskom jeziku, on je spominjao velikane iz poljske i hrvatske povijesti, zajedničke povijesti, ali zanimljivo, zaboravio je dva ključna čovjeka koji su obilježili simbolički i sadržajno, dakle, upravo tu godišnicu i sami čin međunarodnog priznanja Hrvatske. Nije on zaboravio, on je potpuno ciljano izbjegao spomenuti predsjednika Tuđmana i Svetog Oca Ivana Pavla II. Zapravo ključne osobe. Šta to zapravo osobe, govori? To govori zapravo da to nisu to pogreške. Ljudi, dosta ljudi će reći, kaže, pa dobro, dogodi se, ne dogodi se. U takvim situacijama nema pogrešaka. Iza takvog govora, to je vrlo stručni timovi ljudi koji veoma ciljano i točno analitički znaju šta hoće postići svako riječ i rečenicu koju taj čovjek govori. Dakle, to je promicanje određene paradigme. Ako se u takvoj okolnostima zaboravi spomenuti Svetog Oca Ivana Pavla II, znači da se radi namjeran politički otklon od samih korijena europskog kršćanstva.
To je bit stvari. Bit je stvari, dakle, sve te inicijative s kojima se mi danas suočavamo, a na koje Orban upozorava... Da, ali gospodine Ljubiću, nitko u hrvatskoj javnosti se nije previše na to osvrtao, niti smo mi to mogli doznati. Vjerojatno, mnogi slušatelji to prvi put čuju od vas. Evo, jesam ja. Ja sam da. Iskreno, moram vam priznati, sad ću se malo i pohvaliti ovako, iako to zaista... ja sam, kad sam čuo navečer na Dnevniku taj njegov govor, iako nisam trebao pisati redovnu kolumnu, već sam je bio napravio i vidio sam oduševljenje, to je opća ovacija u Saboru, svi komentatori sutra, mediji, nema to opće oduševljenje, govorio Matošu na hrvatskom jeziku, predsjednik vlade Plenković, predsjednica oduševljeni. Ja sam ujutru preslušao taj govor i uočio odmah to. I onda sam napisao komentar u kojem sam doslovce pomeo pod s tim čovjekom i upozorio hrvatski narod, rekao sam šta je vama. Meni nije problem to što to ne vidi zapravo sam običan čovjek, jer teško je to učiti, ljudi nisu stručni za te stvari, dakle i to im promakne naravno. Međutim, kako ste mogli prešuti te stvari? Zvalo me sutra puno i političara koji su rekli da su posramljeni zapravo. Upozorio sam na to. I ne samo ja, dakle kasnije je dosta ljudi to pisalo. Evo jedan drugi primjer recimo. U 10. mjesecu je u Parizu skupina, dakle, po najviših, apsolutno najveći, to je rang, najveća kategorija živućih filozofa koji u ovom trenutku imamo u Europi. To su sve katolički filozofi i nije slučajno što su najveći i najvažniji. To će priznat čak i oni koji nemaju nikakve sklonosti, dakle, ni kršćanstvu, ni katoličanstvu. Objavili su takozvanu povelju, Parišku povelju, koju je sad trenutno 12 filozofa potpisalo. Jeste li primijetili da je na hrvatskoj televiziji riječi progovoreno o tome? Je li se iko u hrvatskoj političkom mainstreamu, dakle, to i političkim strankama, pa zvale se one demokršćanske ili nedemokršćanske, progovorio jedne riječi o tome? A to je epohalna poruka. To je poruka koja zapravo poziva Europu, i to dramatičnim upozorenjem. Europo, osvijesti se, upravo na tragu ovoga što je Orban rekao. Osvijesti se, vrati se svojim korijenima ili te neće biti. Doslovce, precizno, jasno, pozivaju akademske zajednice sveučilišta, dakle prije svega umne ljude, pozivaju na potporu i u Hrvatskoj. Usprkos evo trudu, i mi upravo sad pripremamo određenu platformu i iziće jedna skupina intelektualaca, prije svega novinara, kolumnista, dakle pokušat ćemo nametnuti tu raspravu u središte stvari. O tom je pisao moj prijatelj Marijan Križić, to smo nas dvojica spominjali na televiziji Laudato, to je preveo Fra Dugandžić, dakle to je objavio Glas Koncila, to je objavio Narod, to je objavio HKV, dakle ta alternativa, doduše nije to samo alternativa, to je jako puno ljudi pročitalo, ali nikako ne uspijemo zapravo glavne državne političke medije, usprkos tome, pazite, cinizma, to nam je demokršćanska vlast u ovom trenutku na vlasti je. Da, to je paradoks i čudno, ali vi pišete da ta demokršćanska vlast, kaže, malo ste bili ironični, tko kleči pred briselskim zlatnim teletom, ni Trump mu ne može pomoći. Naravno. Naravno, jer pazite, jednu stvar, to je asocijacija, naravno, ona jedna figura koja se osvrće na izraelski izlazak iz ropstva. Kad je Mojsije išao na Sinaj, dakle, a ostali su Izraelci dole, umorni od potrage i željni blagostanja odmah. Pa su naravno napravili zlatno tele, to je prispodoba koju zna zapravo svaki katolik, bez obzira išao u školu ili ne, dakle, i sad šta se tu događa? Mi imamo iz Europe stalno poruke o milijardama eura, mi imamo stalno poruke o rastu društvenog dohotka, proizvoda, o industriji, o izgradnji infrastrukture, mostova, međutim kome? Kome? I Turci su gradili infrastrukturu. I u bivšoj Jugoslaviji se gradila nekakva infrastruktura. Ljudi su zapošljavani. Dakle, postavljam pitanje. Zašto bi neko, ako je samo bit, dakle, ostvariti visoku zaradu, zašto bi neko plaćao životom slobodu i državu? Kad može otići u Australiju, u Njemačku, bez ikakvih problema tamo i biti Hrvat koliko god hoće, dakle, i tamo zaraditi milijune i biti milijunaš. Dakle, preiskonski je osnov i temelj svakog čovjeka zapravo da se njega vrednuje ne kroz to koliko je zaradio, ako je to većini ljudi bitno, pogotovo dok su mlađi ljudi. To je jako važna stvar, jer kad imaš novaca, kad si uspješan u poslu, onda moraš i pomoć na kraju krajeva drugim ljudima. Međutim, radi se o sljedećem. Svi ti ljudi kad tad, koliko god letjeli visoko u svojim zrakoplovima, moraju sletiti na zemlju, moraju stati čvrsto na noge i postaviti pitanje, pa zapravo ko sam to ja? Jer bez tog odgovora na to pitanje se ne može umrijeti.
Tin Ujević, naš velikan, piše, kaže, leti kolišće što vir ga vije, za leci dušo stvorena, za zemlju nije, za pokoj nije svijet što nema korijena. A potenciram ovo korijena. To je to. Mi moramo znati ko smo, odakle smo, zašto smo tu gdje jesmo, da bi uopće moglo odgovoriti kamo idemo. Da. To je osnova, to je dakle osnova svakog čovjeka, to mora biti osnova i svake države i naroda, a država koja nema odgovore u ime svog naroda na ta pitanja nije nacionalna država. Nije li nacionalna država, nije valjana država. Da. A sada ćemo mi malo uz pjesmu jednu upravo čuti što u pjesmi Otac sinu poručuje da nikuda ne ide, nego da ostane ovdje. Dragi slušatelji, s nama u emisiji Agape u programu Radio Postaje Mir Međugorje je kolumnist, pisac Marko Ljubić, politolog koji živi i radi u Zagrebu. Čujmo malo ove divne pjesme kao i poruka i šlagord za naš nastavak razgovora, jer ćemo otvoriti onda aktualna pitanja crkve, osobito Istanbulske konvencije i ostaloga. Pa budite i dalje uz nas. Svake noći za te Boga molim, pivajući kamenu i drači, Kroacijo, kamater te voli, umorna si, samo mi ne plači, sve ću pisme pokloniti tebi, sve žardine neka mi te kite, Kroacijo, iz duše te ljubi, ja te volim kaj mati dite. Kroacijo, iz duše te ljubi, ja te volim kaj mati dite. Još se sićam oni riči, što mi uvijek priča, ča, ča. Nemoj, sine, nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak ruba, kapija vina, zrno soli. Nek ti kuši bude stina, al Hrvatsku si ne voli. Pisme će ti pivati slavu i svirat će ti moje mandolin. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš, voljeni moji sine. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš, voljeni moj sine. A Split piva. Još se sića oni riči, što mi uvijek prije. Ča, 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 nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak ruba, kapija vina, zrno soli. Nek ti kuši bude stina, al Hrvatsku si ne voli. Nek ti kuši bude stina, al Hrvatsku si ne voli. Nadam se da će se ovi stihovi ostvariti, da će što manje biti više onih koji odlaze iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, pa iz bilo kojeg zavičaja zapravo čovjek je najsretniji ako je ondje gdje je rođen.
premda je uvijek bilo selilaca, ali evo da to bude, rekli bismo, jednoj uobičajenoj, normalnoj mjeri. Gospodine Ljubiću, malo ćemo sad porazgovarati o utjecaju i ulozi crkve u Hrvatskoj. Tu kao da mediji mlataraju s crkvom, želeći dijeliti biskupe na nekakve liberalnije, pa one malo konzervativnije, pa one koji su privrženiji kao Vatikan, oni koji nisu prema Vatikanu. Tko to sve, u kojoj kuhinji se to kuha, što to znači? Kuha se u neprijateljskoj kuhinji, to je potpuno jasno. Nema ni jednoga povijesno stabilnog entiteta, dakle, jedne integracije i jedne institucije, da je tako i nazovemo s obzirom da djeluje kao društvena institucija koja je toliko učinila za hrvatski narod kao što je Katolička crkva, i nema nikakve sumnje da kompletnu našu kulturnu paradigmu, dakle, ne govorim ja sad samo o crkvi kao instituciju, dakle kao mjestu gdje se ljudi idu moliti, dakle o živoj crkvi kao nama koji idemo u crkvu i onima koji ne idu u crkvu. Dakle, svi mi u Hrvatskoj, čak i oni koji ne vjeruju, dakle, nisu pripadnici Katoličke crkve, su obilježeni katoličkom kulturom. Zašto? Hrvatska katolička crkva iznjedla je zapravo sva epohalna djela iz njenih krila, i ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi, da se mi razumijemo. Dakle, i to je ta europska kršćanska paradigma, samo da tu digresiju napravim. Izjedna je zapravo sve naše identitetske oznake, sve ono na što se možemo ponositi, kompletno kulturno nasljeđe, naš hrvatski jezik, sve to nastalo pod okriljem Katoličke crkve. I crkva je u svim tim turbulentnim vremenima kroz stoljeće zapravo bila jedini istinski, dakle, branik, bez obzira što je ona univerzalna crkva, ali univerzalna crkva ne može djelovati, dakle, Katolička crkva u Hrvatskoj ne djeluje u Italiji, ne djeluje u Francuskoj, ona djeluje u Hrvatskom sa živim hrvatskim narodom, ne djeluje ni na nebesima, da se razumijemo. Dakle, ona je tu ostvarivala svoju povijesnu, svoju Isusovu ulogu, svoje Isusovo proročanstvo, njegove zapovjedi. I ona je djelovala u tom narodu i držala ga na okupu. Integrirala ga, povezivala ga, davala mu smisao, davala mu odgovore na pitanje, pomagala u konkretnom životu. Dakle, davala mu usmjerenja. I to je presudan biljeg, pogotovo na narodima koji su dugo stoljeća bili pod nekim vidom rigidnijeg ili manje rigidnog ropstva. Jer svaki narod koji nema svoju slobodu, dakle, na određen način počinjen je nekakvom gospodaru, dakle, praktično je rob. Dakle, zbog toga se danas u Europi, u kojoj se pokušava nametnuti jedna anacionalna, jedna bezidentitetska, dakle, paradigma novoga čovjeka, oslobođenoga njegovoga bivstva, njegove istine, njegovog imena, njegovih korijena, pokušava prije svega u udarcima na Katoličku crkvu, a to je pogotovo karakteristično za hrvatski narod, jer i dalje je izložen, dakle, srpskim, pa sad i bošnjačkim pretenzijama, dakle, odnosno, ja bi ne bi rekao čak bošnjačkim, nego nadnacionalnim islamskim pretenzijama koji se definiraju u Bosni, iako se skrivaju pod bošnjačkom nacionalnom paradigmom. Dakle, to su sve udari kojima je Katolička crkva golema prepreka. E sada, zašto se pokušava u javnom diskursu i medijima, raditi spinovima, porukama, pa i nažalost i greškama i same crkve, dakle, koje su, ponavljam, nije to nikakvi to bezgrešni ljudi nisu, koji se u nekim situacijama snalaze, neki bolje, neki lošije, dakle, treba uzeti u obzir i kompleks, da se razumimo, jednog defetizma, jednog straha, podsvjesnog, refleksnog straha koji se kod velikog dijela i klera, a ne samo kod katoličkog naroda, dakle, i žive crkve, razvijao kroz 50 godina diktature. Jednostavno, to sve ostavi posljedice. Dakle, i tu postoji određena defanziva, međutim, ključna stvar zbog koje se tako nasjeća na crkvu i zbog čega se na takav način dijeli biskupe, jeste pokušaj ubacivanja, dakle, razdora, pokušaj izazivanja stvaranja izvan dobri i loši svećenika, dobri i loši katolika, dobri i loši Hrvata. I mi koji smo stariji sjećamo se nekad one jedne nevjerojatno zloćudne fraze u komunističkom poretku koja je bila, kaže, radni ljudi, građani i poštena inteligencija. Pazite, čim vi sa strane utječete i vidite, recimo, danas u Hrvatskoj se u medijima apostrofira kad se, na primjer, napada na biskupa Košića zbog njegovih vrlo jasnih proročkih poruka, onda se kaže, uzima se primjer nekog drugog biskupa, pa često koriste pa Uzinić, pa ovaj rekao ovo, pa onaj ono, pa oni su kao ta crkva koja je na tragu, i onda ateist koji nema apsolutno nikakve veze i koji se deklarira kao ateist i kao rigidni antifašist,
pod kojim se krije zapravo sve, samo ne civilizacija i humanizam. Dakle, onda on tumači Bibliju, onda on tumači Evanđelja, onda on tumači kakva bi trebala crkva biti. I što je najgore, to na prvi pogled, dakle, kod ljudi, kod svjesni ljudi to ne ostavlja nikakav trag. Međutim, kod velikog dijela ljudi to stvara jedan zazor. Ako se to radi kakofonija od toga, ako se to stalno u medijima ponavlja, vi dovodite ljude u defanzivu i određenu vrstu podsvjesnog straha, dakle, o vlastitog izjašnjavanja, samo izjašnjavanja, nesigurnosti. I ljudi se povlače u sebe. Bit stvari, dakle, bit napada na crkvu, ja bih označio zapravo i potpuno otprilike povezao s onim, ako se sjećate, 92. godine, kad je u Hrvatskoj već tada, nakon međunarodnog priznanja Hrvatske, kad je se počela formirati jedna struktura takozvani civilni udruga, kad se Soroš izravno petljao, kad su formirane razne te nekakvi začeci ovoga što danas vidimo kroz tu antifašističku platformu, takozvanu antifašističku platformu. To su Antife. Dakle, tako je Antifa, kroz to civilno društvo formirala se jedna paradigma. Ako se sjećate, tad je već stvoren začetak nevjerojatne kampanje, histerične kampanje zapravo protiv Hercegovaca. Ma nisu Hercegovci zato što su loši ili zato što su Hercegovci bili problem, bilo je bitno unijeti razdor u hrvatski narod. Pa je bilo u Zagrebu potpuno normalno u to vrijeme, a pogotovo danas, vidjeti grafite Hercegovci van, vratite nam Srbe. Dakle, šta hoću reći? Jedini način da se zagospodari nacionalnim bićem hrvatskog naroda je uništiti njegove potporne stupove. Prvo, razjediniti sam narod kroz nekakve izmišljene, dakle, potencirane nekakve regionalne sukobe podjelom na loše i dobre, dakle, Hrvate, i s druge strane na loše i dobre svećenike, na loše i dobre katolike. I zanimljivo, to rade, dakle, sve ljudi koji su se deklarirano pokazali kao, dakle, nasljednici režima i sustava koji je upravo ubijao, ne samo, dakle, fizički, nego prije svega umno, dakle, uništavao sami taj osnovac, dakle, i smisao, dakle, čovjeka, vjernika, slobodnog čovjeka. Dakle, ti su ljudi pronositelji danas. Smisao tih udara na crkvu je upravo u tome da se ona povuče iz javnog života, da se ne miješa u takozvana društvena pitanja i politička pitanja. Iako ja vrlo često, i to sam više puta i na televiziji u svojim kolumnama napisao, pa crkva i postoji zato da ne samo da se miješa, nego da upozorava na sve što se oko nje događa, na sve relevantno, na sve živo, i crkva se time ne miješa u politiku. Politikom se bavi onaj ko se profesionalno bavi politikom, ali sva su pitanja danas iz života svakog od nas, i politička pitanja. Da. Dakle, ko je pozvani od katoličke crkve u hrvatskom narodu da jasno kaže ovo je dobro, ovo nije? Naš interes ovo, naše su vrednote ovo, pa niko pozvani u ovom trenutku nije. Upravo zato što je na osnovna... Da, ali možemo i ovo ustvrditi, gospodine Ljubiću. Koliko napada, koliko napisa, koliko te zle silnice idu, a crkva i dalje snažna i jaka, zapravo je samo dokazano koliko je snažna u sebi, mislim tu i na sve vjernike i na hijerarhiju, a onda osobito ono biblijsko utemeljenje da ni vrata paklena neće nadvladati. Dakle, ma to naravno su zaboravili. Ma naravno da su zaboravili. Ja sam više puta u razgovoru sa svojim prijateljima, i nismo mi nadljudi, a mi smo isto puni strahova. Svaki dan nije teško, nije lako gledati neke stvari koje se događaju, i naravno da čovjek nekad potone, da se razumimo, duhom. Dakle, i nije mu lako, i tada traži, razgovara sa prijateljima, s suradnicima, pa jedni druge ohrabrimo. Dakle, ali većinom zaključimo razgovor 91. godine, i ne samo 91. godine, nego puno kroz čitavu povijest ranije, imali smo puno težih trenutaka nego danas. Šta se zapravo dogodilo? Ko nam je pomogao? Pomogla nam vjera, Bog. I tu nema nikakve sumnje u to. Jer vi pa uzmite sad, recimo, današnje, zaista su dramatične okolnosti, ne samo u Hrvatskoj. Dakle, u Hrvatskoj imamo probleme koje mi, kad bi samo malo političke volje i svijesti bilo, relativno lako možemo riješiti. Ne bi se to moglo riješiti nekakvim abrakadabra, nekakvim vražbinama ili nekakvim zakonima samo. Međutim, dovoljno je poslati 4-5 važnih poruka. Evo, samo ću navesti primjer. Recimo, Plenkovićeva poruka od neki dan, iako sam vrlo oštar kritičar upravo njegovih politika. Poruka, zašto ne, Hrvatska mora postaviti pitanje ratne odštete prema Srbiji. I to je to. Recimo, ta poruka je zadrhtalo je tisuće i tisuće ljudi, ja znam kroz razgovore. Kazalo, Bože moj, koliko smo puta čekali to. Pa to je poruka, dakle, to je univerzalna pravda, univerzalno načelo. Dakle, sa 4-5 važnih, jasnih, ciljanih poruka, mi ćemo bez problema podignuti svoj narod. Dakle, hoću reći ovo.
u puno težim vremenima, uzmite 91. godinu, kako je bilo moguće? Neki će reći da je to čudo, neki će reći da je ovako, neki onako. Ja ću reći da je to Božja pomoć, jer danas iz ove prizme kad gledam u kojim okolnostima tad sam bio u Hercegovini, znam kako smo dole stvarali obranu, kako smo radili, dakle, znam kako se događa, šta se događalo ovdje. Mi smo bili potpuno osuđeni na propasti, bilo je po svim, dakle, matematičkim, egzaktnim, znanstvenim, materijalnim, ljudskim, da i tako nazovem, dakle, elementima, racionalnim elementima, Hrvatska nije trebala ostati na nogama više od mjesec dana. Imala je posla s nevjerojatnom armijom, potporom cijelog svijeta toj armiji, toj zločestoj državi, da potpuno uništi hrvatski narod. Dakle, imali su sve, samo nisu imali vjere. To je bit stvari, nisu imali časti, ni slobode, ni zapravo spremnosti da odbrane svoju slobodu, jer puno je teže oduzeti nekom slobodu, dakle, u puno je nepovoljnijoj poziciji, moralnoj poziciji, onaj ko oduzima nekom slobodu, nego onaj koje brani. Da. I sad, pazite, je li slučajno, danas se ljudi često postavljaju pitanje, to mi je moj prijatelj Marijan Križić, jedan od najboljih poznavatelja zapravo integracije, dakle, kršćanstva i politike u toj formi demokršćanstva o kojoj se govori, je to zajedno sa mnom u emisiji Laudato, kod Nade Prkačin rekao, kada nije slučajno da su upravo tada svi hrvatski branitelji nosili krunicu oko vrata. Hrvatski narod se molio, vjerovao je u Boga. Nažalost, mi smo svi spremni i skloni tražiti Božju pomoć onda kad nam je teško, a prilično lako to zaboraviti kad nam je dobro. Da, to je uobičajeno, dakle, ljudi mole u nevoljama. Ajde, mi ćemo sada, gospodine Ljubiću, ići na ovu aktualnu temu Istanbulske konvencije. O njoj je ponešto rasprave, ali još uvijek ne dovoljno. U biti se želi pod ono što je dobro, dakle, suzbijati diskriminaciju, suzbijati nasilje u obitelji, osobito nad ženama, svi su za to, ali se u tom proizvodu želi upakirati rodna ideologija. A što ta rodna ideologija sa sobom nosi, poslušat ćemo prvo u kratkom izlaganju Luke Mlinarića U ime obitelji, koji je to izgovorio u emisiji Zoom televizije Z1, pa smo uzeli taj dio, pa ćemo mi, evo, probati objasniti slušateljima što zapravo znači i što je pogubno u toj Istanbulskoj konvenciji. Pa poslušajmo. Znači, zakone o rodnom samoodređenju, što ti zakoni zapravo dopuštaju? Ti zakoni omogućuju konkretno jednom muškarcu da dođe pred matičara, dakle pred nadležno tijelo, i na temelju svog izražavanja i svojih osjećaja i zatraži, zahtjeva da ga se da mu se osobnim dokumentima upiše drugi spol. Dakle, da ga društvo, država tretira kao ženu, premda je on, dakle, po spolu muškarac. Do čega to može dovesti i do čega to dovodi? To onda dovodi do toga da muškarci, na primjer, koji se samo na temelju toga što se izražavaju kao žene, mogu ulaziti slobodno u ženske prostorije, WC, slačionice. Znači li to da se on može sam proglasiti ili ipak postoji nekakav postupak? Ne. Dakle, prije je čak ovisno o sustavu. Znači li to da ja sad... Evo, na Malti konkretno, dakle, čovjek može bez ikakvih i medicinskih zahvata i nekih psiholoških... Postoji neka papirologija koja bi ipak to zabilježila, ili, dakle, dovoljno je doći negdje i reći ja sam žena, iako na izgled izgledam kao muškarac? Zakon je sigurno propisan postupak, ali on može na temelju svog samoizražavanja, takozvano rodno može izabrati, dakle, pa postoji neka procedura. To vam je rodna ideologija. Do čega to dovodi? Dopustite da završim. Do toga da, dakle, evo, u Kanadi jedan primjer, muškarac Christopher Hembrook, dakle, sa svim spolnim obilježjima muškarca, se izražavao kao žena, ulazio je u skloništa za žene žrtve nasilja, dakle, upravo žene koje se, o kojima govori ova konvencija, sklonište za žrtve nasilja, žene žrtve nasilja u Torontu i Ontariju, i seksualno uznemiravao veći broj žena. Samo zato, a pustili su ga samo zato što se izražavao, dakle, samo izražavao kao žena. Sljedeći primjer je primjer sporta. Dakle, kako te takozvane nestereotipne rodne uloge, na koje također poziva članak 14. Evo, dopustite da to isto malo pročitam. Dakle, u članku 14. se spominje kako je potrebno u društvu iskorijeniti zapravo te neke rodne stereotipe i poticati nestereotipne rodne uloge, između ostalog, i u sportskim okruženjima. I sad čovjek se pita što bi to značilo da se u sportu
uklone takozvani rodni stereotipi. Pa to bi značilo ono što se također događa u velikom broju zemalja. Dobro, sve više i više, pa... da muškarci također samo na temelju toga što se izražavaju kao žene mogu se natjecati u ženskim kategorijama u sportima. Primjer vam je MMA borac, dakle borac mješovitih borilačkih vještina, Fallon Fox, koji je na temelju toga što se izražava kao žena mogao nastupati protiv, odnosno boriti se protiv žena, što je naravno njih dovelo u opasnost, nepošten, nepravedan položaj. Jedna od njih je zaradila i niz teških tjelesnih ozljeda, poput teškog potresa mozga, prijeloma orbite i drugih kostiju lica i tako. To je drugi primjer. Evo, čuli smo ovo gotovo. Čovjeku pamet stane dokle ovo gospodine Ljubiću došlo. Primjerice da netko od naših muških tenisača dođe na turnir u Australiji, na Open ili drugdje negdje i kaže ja sam žensko, sad ću igrati mješovite parove sa Čilićem. I to ide tako. Jednostavno kaže ja sam žensko i ima pravo biti žensko, odijene se kao žensko i svi drugi šute u ime neke tolerancije. Dokle ta izopačenost ljudskog razuma, ovdje gotovo ne treba govoriti ni o kršćanskim stvarima, izopačenost je ovdje ljudskog razuma može ići nisko i zapravo gotovo sotonski. Halo? Negdje smo izgubili gospodina Ljubića, probat ćemo iznova uspostaviti vezu. Dakle, evo, dragi slušatelji, sami ste čuli što se to zbiva. Nevjerojatne su te stvari, ta Istanbulska konvencija u sebi sadrži dosta dobrih odluka da nema nasilja nad ženama, sve ispravno, a onda se negdje želi podvaliti ono što ne pripada našim korijenima ni našoj tradiciji i neće od toga biti ništa. Evo, uspostavit ćemo vezu iznova sa Zagrebom, negdje nam je linija pukla, naš Ivo će malo pustiti podloge. Bili smo izgubili nakratko vezu sa Zagrebom. Evo, gospodine Ljubiću, govorio je gospodin Mlinarić o toj konvenciji. Pa ja sam postavio pitanje koliko je ljudski razum postao izopačen da želi neke čudne stvari, da jedan put muško kaže da je žensko, žensko kaže da je muško i da nitko na to ne smije ništa. Evo, to žele provući u toj konvenciji. Vaš komentar o svemu tome, kako će to biti u Hrvatskoj, a možda sutra već i u Bosni i Hercegovini? Halo? Imamo velike probleme, nešto ne ide sa vezom. Probat ćemo opet iznova. Ivo tehnički na liniji, ali ne ide nam u program. Dakle, ne možemo ići ovamo, negdje nešto imamo problema u realizaciji. Nadamo se da ćemo uskoro se vratiti u program. Negdje je došlo do tehničkih poteškoća. Evo, to je tako kad radimo emisiju uživo, pa ćemo vidjeti što je. Evo, treći pokušaj. Gospodine Ljubić, jesmo tu? Jesam, tu sam. Evo, čujemo vas. To je tako kad se radi emisija uživo. Hvala Bogu.
Vaš komentar na Istanbulsku konvenciju, evo, rezoluciju. Evo, čuo sam zapravo i vi, čuo sam pitanje, onaj onda nas je prekinulo ovako. Da. Nema potrebe ovome što je gospodin Mlinarić izrekao dodavati bilo šta. To je potpuno neznanstveno, potpuno sumanuto, ja bih se jednostavnije izrazio. Dakle, i jasno je svakome, usprkos tome što se jedna čitava struktura, ne samo dakle u Hrvatskoj, nego vrlo opasna struktura u cijeloj Europi zapravo zalaže za provođenje to, braneći sve te besmislice i te vrlo opasne destrukcije same biti čovjeka, dakle i prirodne i teološke biti čovjeka, dakle njegovu antropologiju kompletnu. Ona, i to je na tragu ono što smo ranije razgovarali, dakle preoblikovanju čovjeka, stvaranju zombija kojim se može onda manipulirati, upravljati bez korijena, bez ičega, kako kome padne na pamet. Ovdje se radi o nečem puno opasnijem, još dodatno opasnijem. Naime, u Hrvatskoj se jako malo u tim raspravama raspravlja o stvarnoj namjeri, stvarnoj nevjerojatno multikompleksnoj, dakle destrukciji koju ta Istanbulska konvencija nosi sobom. Nekolicina ljudi je upozorila na to. Ponavljam, i sam sam upozoravao na te stvari. Radi se o tome i to u kompleksu, zapravo treba to gledati, tu Istanbulsku konvenciju, rasprave o njoj, treba gledati zapravo u kompleksu onaj rasprava o kurikularnoj reformi u Hrvatskoj. Naime, to su dva povezana pravca, govorimo i o Okićevom modelu i Budakovom modelu reforme koji sada, nažalost, potpuno punim tempom pokušava provesti onaj ministrica Divjak iz HNS-a. Radi se o sljedećem. Naime, naši slušatelji vjerojatno ne znaju jer to se ne bave sa tim istraživanjima. Sve međunarodne konvencije, počevši od deklaracija Ujedinjenih naroda, dakle svi takozvani multipleksni kompleksni ugovori, dakle multidržavni ugovori, dakle počivaju na tome da su sve države zadržale, sve nacionalne države zadržale za sebe u svim tim sporazumima od kad postoje Ujedinjeni narodi, ali to je od početka civilizacije zapravo vrijedi to pravilo. Da sve države, sve nacionalne države ljubomorno im čuvaju monopol nad obrazovanjem, kulturom i medijima. Dakle, to su tri centralna instrumenta zapravo za čuvanje identiteta svoga naroda. Dakle, to u svim konvencijama piše kao neopozivo pravo svih naroda. Međutim, šta se događa s Istanbulskom konvencijom? Događa se činjenica da ona formira međunarodni centralni komitet, mi smo ga tako nazvali, takozvani grevio, koji će nadzirat provedbu, dakle, Istanbulske konvencije, svi njeni odredbi, pogotovo ovih o rodnoj ideologiji, to nema veze sa zaštitom žena, da se mi odmah razumijemo o tome, onaj, dakle, niti je to osnovni smisao ove konvencije. Dakle, njen je smisao destrukcija čovjeka, ali i zaobilazan način zapravo uvođenje međunarodne globalne kontrole nad identitetom naroda. To znači, vi vidite ako pažljivo proučite, dakle, članke konvencije, da se tamo nameće državama koje će to potpisati, a to onda postaje pravni akt važniji od njihovih ustavnih normi. I ne može država nakon toga reći da neće provoditi te odredbe. Nameće se obaveza da kroz obrazovni sustav, počevši od vrtića, dakle, osnovnih škola, srednjih škola i sveučilišta, da kroz kulturu i medije implementira odredbe i stečevine te Istanbulske konvencije, dakle, rodnu ideologiju. To je jedna stvar. Druga stvar, ako pažljivo promotrite tko se u Hrvatskoj najsnažnije, najmilitantnije, tako bih rekao, zapravo zalaže za usvajanje te Istanbulske konvencije, vidjet ćete da su to sve odreda, prvo civilne udruge koje se žestoko zalagale i militantno, zapravo potpuno necivilizirano i revolucionarno zalagale za provedbu, i to nedirnutu provedbu sa golemim pogreškama, dakle i Okićeve obrazovne reforme. To su sve takozvane lijevo-liberalne udruge pod zajedničkom platformom Antife, to je ljevica, to je dakle jedan dio HNS-a, dakle i kompletna lijeva politička scena. Zašto? Zašto te udruge zapravo inzistiraju toliko na tome? To su, da samo spomenem neke, Babe, Sarnavka, recimo od Rade Borićova nekakva udruga za zaštitu žena, pa onda Gong od ovoga Zelića, pa je onda to Gordan Bostanac i njegov centar, takozvani centar, Institut za mirovne studije, Zoran Pusić, njegova građanska inicijativa. Oni su se pod firmom takozvane GUD inicijative zapravo zalagali za reformu obrazovanja pod Jokićevim vodstvom, naravno, a s druge strane sve te inicijative, upravo sve te civilne udruge se zalažu militantno za provedbu Istanbulske konvencije. Zašto?
Zato što u članku Istanbulske konvencije piše u jednom od članaka, sad se ne mogu sjetiti na pamet koji je točno po redu, dakle piše da se države potpisnice konvencije obavezuju prenijeti dio nadležnosti na udruge civilnog društva i da će im stoga osigurati trajno financiranje za nadzor i provedbu odredbi Istanbulske konvencije. Tu dolazimo na jedno preiskonsko pitanje. Dakle, čista borba za novac tih udruga koje vide tu kolak svoj. Tako je, ali još opasnije od novca. Dakle, prvo se napravi infrastruktura koja se u Hrvatskoj gradi od 1992. treće godine, od kada je Soroš ušao s milijunima u Hrvatsku, dakle, i razvijeći taj jedan, ja bi ga nazvao sotonski sustav, dakle, utjecaja oblikovanja hrvatskog društva iznutra. Dakle, prvo se formira ta infrastruktura, nametne se kao centralna paradigma, isključuje sve što je tradicionalno, što vrednuje, dakle, ljudsku antropologiju, što vrednuje ljudske osnovne vrijednosti, otuda toliki napadi na udrugu ime obitelji, na čitav niz, dakle, ti autentični kršćanski, prokršćanski, dakle, inicijativa, hrvatski na kraju krajeva inicijativa, otuda tolika isključivost, otuda toliki udari, vi ste fašisti, ognjištari, destruktivci, primitivci, dakle, otuda taj arsenal, jedna kakafonija, dakle, uvreda i jednog opasnog, dakle, histeričnog nasrtaja. Zašto? To je s jedne strane borba za novac, ali s druge strane to je trajno preuzimanje, dakle, nadležnosti od jedinog suverena, od hrvatskog naroda na upravljanje hrvatskim identitetom. Zašto to ističem? U svim državama, dakle, u svim društvima današnjeg svijeta, dakle, koji imaju svoje nacionalne države, države su te koje određuju osnovna pravila i koje zapravo daju, dirigiraju, zapravo i upravljaju, usmjeravaju razvoj svojih naroda i svojih društava. Države, niko drugi nema to pravo. Zašto države? Zato što su države, i, dakle, proizlaze iz autentične i suverene volje određenog naroda. Ako Hrvatski sabor danas donese zakon, potpiše takvu konvenciju, dakle, on gubi mogućnost kasnije dodatnim zakonima, jer je to međunarodna pravna stečevina, gubi pravo na utjecaj, na obrazovanje, na kulturu. Da, ali po meni je to gotovo. Ako to sabor izglasa, što će se dogoditi? Odmah će već biti onih koji će se tako deklarirati, izjasnit će se neki muškarci da su žene. Počneš prozivati, odmah će reći neki prijatelji, pa pusti ga, nek živi kako hoće, što se vi miješate, i već je gotovo. Gospodine Ljubiću... Ne može to proći lako. Po meni onaj tko dadne za to glas, taj ne smije više uopće zvati se ni kršćaninom. Prvo to, a mene ne zanima koju će stranku stupati. Ne može čovjek protu Božje zakone izglasavati i zvati se kršćaninom. To je neshvatljivo. Pa da je jedna stvar, Framari, on ne radi se tu samo protu Božjim zakonima. Naravno, tu čak i oni koji ne vjeruju u Boga, koji se zalažu, koji zapravo promiču, recimo, darvinizam i evoluciju, oni bi morali biti obavezno protiv te Istanbulske konvencije. Ali neće. Ona je potpuno neznanstvena, o tom se radi. Da. Mi ćemo sad pozvati možda netko od naših slušatelja, vjerojatno ima nešto i upitati vas, gospodine Ljubiću, ili prokomentirati. Dragi slušatelji, i vi nas od ovog trenutka možete nazvati putem telefona, uključiti se u našu raspravu, u naš razgovor, slobodno se javite, kažite vaše mišljenje, što vi mislite o ovim pitanjima o kojima smo evo pitali i promišljali sa gospodinom Markom Ljubićem. Zovite nas, možete i odmah početi, broj telefona je 036 653 581, pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu 00387. Dakle, 036 653 581. Gospodine Ljubiću, osim ove konvencije, vidimo još te udruge aktivne u Splitu i na drugim mjestima, i u Zagrebu smo vidjeli prošle godine skupovi brane graditi crkve. Kažu da crkve narušavaju prostor, jel tako? A zgrade... Pa naravno, pa imao sam upravo, ja živim u Travnom, ja mislim da je čak i do vas doprla nazad 7-8 godina, 10 godina zapravo bitka za izgradnju crkve u Travnom. To je jedno naselje koje je rađeno, dakle, koje ima 14.000 stanovnika na vrlo uskom krugu, rađeno u četverokutu sa krasnim parkovima unutra. To je naselje koje nazad 40 godina kada je građeno, to mi arhitekt pričao, onaj Mirković, da je građeno kao obrazac zapravo savršenog socijalističkog naselja. Ima zaista sve, ja tu živim i ne mogu se požaliti, to je naselje ugodno za život, da se razumijemo. Međutim, naravno, nedostajala je crkva. Crkva je do 90. godine bila u ilegali, imali su stan u kojem su ljudi koji su željeli otići u crkvu išli tamo, onaj, međutim, od 90. godine, od demokratskih promjena, mise su se održavale u školi. I
kad je došlo do naravno ideje i data lokacijska dozvola da se gradi crkva u kvartu sa 14.000 stanovnika, od čega je deklarirano negdje oko 8.500 katolika. Dakle, to je omanji gradić, onaj, dakle, po Hrvatskoj i u Hercegovini, da ne govorim. I što je bilo, dakle, samo kratko, čekaj na slušatelji. Tada je naravno planula inicijativa crkva da, u parku ne. Onda sam ja pitao, kad su meni dolazili na ulaz da to potpišem, pa dobro, a gdje da je gradimo? Na nebesima, velim, u zraku je. Pa znate, u parku, pa zašto ste dopustili, velim, tri puta veće parkiralište koje čisti beton? Dakle, to vam nije pravilo problem. Naravno da se tu radi o čistom ataku, čistom udaru, čisto jedno jedna veli borbi, to je u čitavoj Hrvatskoj se to da događa. Da je zvonik visok, a u Hrvatskoj sam ja fotografirao nedavno velike transparente od McDonald'sa koji su viši od mnogih zvonika, to im ne smeta. Idemo do slušatelja. Halo. Halo. Izvolite, tko je s nama? Hvala nisi, Marija. Uvijek je. Kako je, Mario? Evo, dobro smo, izvolite, imate što pitati, komentirati. Pozdrav vašemu gostu i vami, i stvarno da je taki ljudi malo bolja bila Hrvatska. Bože zove iz Draktna. Dobro, imate li vi što Bože upitati Marka, još što niste čuli? S učim se slažete najviše s njim? Ma sve najbolje. Dobro, eto. Varno, svaka mu čast. Malo je takvi ljudi. Dobro, evo zato jest gost naše emisije. Hvala Bogu, moram priznati da sam počašćen slušajući takve lijepe riječi. Hvala vam lijepa. Svako dobro. Evo, ako netko još bude htio nazvati, slobodno pozovite 036-653-581. I dakle, čudno je to kako ta manjina želi, gospodine Ljubiću, vladati većinom. I to tako glasno. Evo da ovdje, fra Mario, to je isto pitanje koje je stalno, jer tu sam, mislim, to je moje područje, politologija, općenito, kad uzmete razvoj teorije države i prava, dakle, općenito i politološku teoriju države, koncepta države, demokracija počiva na volji većine. Hrvatska je ustavna, po ustavu, dakle, nacionalna država hrvatskog naroda. I sad vi pazite jednu stvar, kako se podmeće zapravo narodu i naravno uz ponavljanjem u medijima, namjerno slanje vrlo pokvarenih, dakle, necjelovitih informacija i uzdizanje zaštite manjina. Pa nema niko ništa protiv toga da u Hrvatskoj bude svaki čestit čovjek koji je, bez obzira koje rase, klase, nacije, dakle, da bude zaštićen ako voli svoju domovinu, ako se pristojno ponaša, ako poštuje zakone, dakle, ako poštuje prije svega, dakle, hrvatski narod kao većinski hrvatski narod. Šta smo mi doveli, smo se u poziciju da pod firmom nekakvog europejstva koje ne postoji, da se razumije, u razvijenim europskim državama, to je laž. Da su zapravo manjine postale diktatori nad većinom. Zašto? Pazite, svugdje u civiliziranim državama zapravo većina je ta koja štiti prava manjina. Ne možemo dopustiti manjina, to je najveći problem, recimo, kod srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj, koju je potpuno preuzela, dakle, poražena struktura takozvane bivše Republike Srpske Krajine kroz SDSS, kroz Srpsko narodno vijeće i srpske navodne institucije u Hrvatskoj, koje se u biti ne bi smjele zvati srpske institucije. Da se razumije, jer to nije u Hrvatskoj ništa ne može biti nego hrvatsko. Pa čak ako je etnički srpsko, da se razumijemo, to je elementarna beseda, to je prag svake politologije. Ajde, gospodine Ljubić, idemo do slušatelja još malo. Halo? Okay. Halo, izvolite, čujemo vas. Halo? Halo? U programu ste, izvolite. Jesam ja, faljeni Isuse. Uvijek je. Anđe od Ođaka. Pozdravljam velečasni vas i vašeg sugovornika, gospodina Ljubić, jel? Tako je. Da. Sve je dobro, gospodin rekao. Kao što je rekao ovaj prethodni gospodin, malo je takvi ljudi velečasni. Svaka čast njemo. Ovo je društvo otišlo daleko u pogrešnom smjeru. Svi, i vlada i sve, da ne nabrajam. Ja sam jedna seljačka gospođa, ali u Bibliji sam pročitala. Naš Isus je rekao, kad su ga pitali, hoćete opet doći, kad je on rekao, ja da ne bi došao, ovo bi se čovječanstvo samo uništilo. I ovo se čovječanstvo samo i ništi. To je činjenica živa. Njima ne može više niko pomoći. Žalosno je, ali to je istinito. Ovo hrvatsko društvo ide u pogrešnom smjeru. Oni ne slušaju Boga. Njima bi Bog pomogao, ali oni neće Boga. Toliko od mene. Hvala, pozdrav Posavini. Evo, gospodine Ljubiću, sada kratko, imamo još malo vremena, morate kraće odgovarati, zamolit ću vas.
Smrt Marijana Hanžekovića. On se deklarirao i izražavao kao mason, pripadnik velike lože u Zagrebu. I puno se toga razotkrilo kod njegove smrti, a zanimljivo je jedno. Ja nigdje nisam mogao pronaći gdje, kada i kako pokopa. Ništa vijesti, nigdje ja jednostavno nema. Moram priznat da sam i ja bio ovako prilično impresioniran tom tajnovitošću onaj, ali s druge strane imao sam priliku vidjeti tu masonsku osmrtnicu onaj, koja je sama po sebi ovako za mene egzotika bila, nikad se u životu suočio s tim nisam. To je prvi put javno, čini mi se, u Hrvatskoj da je tako masonska smrtovnica bila. Da, ode da, na veliki da, istok neki. Duše, on mora se priznat da on nikad nije ni krio da je mason, dakle tu nije bilo dvojbi oko njegovog ponašanja i svega živog, i sad neka mu Bog sudi za sve što je dobro da. I loše. U to nećemo ulaziti, da. Mene je naravno, međutim mene nešto drugo zanima. Recimo, evo, predsjednica Republike koja je bila očito dobra prijateljica, ona to javno istakla s njime, onaj, što za mene opet samo po sebi nije nikako diskvalificirajući onaj okvir. Međutim, ona je u svom brzojavu sućuti napisala panegirik. Pametna žena, pametna predsjednica države nikada to ne bi rekla, pa makar i to misla. Zašto? Jer nije državna politika ta koja treba ocijeniti je li neko humanist, dobar čovjek, da, ovakav ili onakav. Ona je mogla izraziti brzojav sućuti zato što je bio predsjednik jedne utjecajne medijske kompanije i gotovo. A šta ona misli o njemu, to je mogla reći njegovoj obitelji, uskom krugu, prijatelja i svega ostalog. To pokazuje zapravo na jednu nesenzibilnost i neodgovornost. Jer činjenica je da je s takvom porukom zapravo išla usprkos i protiv zapravo većine, pa makar i stereotipa naroda koji ih je izabrao. Da, ali gospodine Ljubiću, svi su oni morali pod navodnicima izražavati takve sućuti, jer im je upravo vjerojatno Marijan Hanžeković kupio olovke da pišu. Ma moguće, veoma lako, ne znam zaista kakvi su to interni odnosi između njih. Činjenica je da je on imao golemi utjecaj preko na kraju krajeva medija kojima oni podilaze, s obzirom da misle da pravo da će im ti mediji, i na kraju ti mediji utječu u određenom smislu na hrvatsku javnost, međutim malo su se svi prevarili. Trumpova pobjeda u Sjedinjenim Državama zapravo pokazala je da čak i da, ja bih rekao, ima Boga. Ovako ćemo to jednostavno ljudima koji nas slušaju reći. Ljudi su smislili internet kako bi njime kontrolirali svijet. A zapravo međutim, se dogodilo suprotno. Međutim, dobili su bumerang. Upravo to, taj internet je omogućio i meni, čitavom nizu sličnih ljudi, zapravo da nametnemo svoje političke, analitičke i svake druge vrijednosne sudove, i to više niko ne može zaustaviti. To se tisućama i tisućama adresa... Da. Evo, idemo do slušatelja. Halo. Hvaljen su, Marija. Uvijek je bio hvaljen. Franjo je tu i susjed, taj Cerna. Pozdravljam vas, Mario, i vašega gosta koji je evo, briljantno pero, ja bih tako rekao, rado čitam njegove kolumne i potpisujem sve što on kaže. Ja bih samo spomenuo Istanbulsku konvenciju i povezao to s jednom propovjedi od prije par godina u Međugorju, gdje je jedan svećenik rekao kako evo se zlo više ne skriva, i to povezao s knjigom Otkrivenja, nego traži pravo za se, pa evo samo da se to prokomentira. Mm-hmm. Ne pretendiram biti prorok, ali kao da su posljednja vremena u pitanju. Fantastična reakcija. Dobro, hvala vam lijepo, Franjo. Reakcija. Gospodine Ljubić, pola minute odgovor na ovo, ako je moguće. Fantastična reakcija. Pa mislim da je zlo samo sebi najavilo krah upravo s time što je steklo mišljenje da ima pravo na sve. Taj bahatluk, ta oholost, ta jedna, lakše se puno suprotstaviti nečemu što se vidi, što je otvoreno, nego nečemu što je podmuklo. Ja mislim da je to kraj zla, a ne čovečanstva. Dobro, ako bude još možda možemo primiti jedan telefonski poziv, nekada slušatelji nisu strpljivi. Gospodine Ljubić, evo, Stepinčevo je pred nama i ovih dana se spominjemo na poseban način blaženog Alojzija Stepinca. I ovo što smo razgovarali, on je nekako ovako to formulirao u tom vremenu. Kaže, možete imati sve novine, možete imati sve radijske postaje, ali nećete ovladati našim srcima. Upravo tako. Zašto? Zato što ljudi razumiju šta im se govori. Mi vrlo često najveći umovi, pogotovo političari koji opijeni moću, misle da ljudi koji nisu prošli te visoke škole i sveučilišta ne razumiju poruke. Ma ljudi razumiju. Ljudi primijete čak i ono što ne znaju protumačiti. Oni vide na izrazu lica, na izraz očiju. Vide po postupcima. I zato sam rekao, tražeći diljem svijeta mudrost, vratio sam se zapravo na svoje korijene i shvatio da je moja baka bila mudrija od mnogih filozofa. Da, danas oni mudraci misle da mogu olako tako podvaliti narodu. Ipak ne ide. Ne mogu. Ne mogu, ne mogu narodu. Narod nepogrešivo vjeruje u istinu i tu nema sumnje. Stepinac je paradigma hrvatskog naroda.
Stepinac je zato se na njega toliko nasrće, naravno. On je dio sastavni, dio najdubljeg identiteta. I mislim, i samo ću vam navesti primjer, nazad dvije godine kad je Marijana Petir u Briselu organizirala predstavljanje Blaženog Alojzija Stepinca, imao sam čast, bio sam pozvan gore kao njen gost sa čitavim nizom visokih svećenika iz Zagreba, dakle intelektualaca, novinara, to je bila jedna veličanstvena, dakle, predstavljanje pod predsjednice Europskog parlamenta je otvorila izložbu. Navešću vam jedan detalj s čime se mi u Hrvatskoj suočavamo. Ja sam primijetio, tu je bio Plenković, tu sam ga i upoznao, dakle, bili su svi zastupnici takozvani demokršćana, takozvani zato što ovo što sad rade nije baš Bog zna kako demokršćanski, ali ajde o tom potom. Dakle, ja sam primijetio da nema ni jednoga zastupnika ljevice, četiri zastupnika gore imaju, nijedan nije bio prisutan tu. Bili su Francuzi, bili su Njemci, bili su Estonci, bili su Slovenci, mislim i ono. I pitao sam Marijanu Petir, pa šta se ovo događa? Ona mi je rekla, kaže, Srbija je prosvjedom, notom tražila od Europske komisije i Europskog parlamenta blokadu predstavljanja Blaženog Alojzija Stepinca, to su prihvatili socijalisti i naši su se, takozvani naši solidarizirali. Dakle, ajde, jednostavno pridružili i bojkotirali da, tu izložbu. Gospodine Ljubić, telefonska linija je pukla, privodimo emisiju kraju. Nastavite pisati, zbilja vam hvala što ste ovako britko govorili, vjerujem da smo slušateljima puno toga pomogli da lakše razumiju, da i sami pokušavaju odgonetnuti što se krije negdje u određenim situacijama, ne tako naivno sve prihvaćati novo za gotovo, pogotovo ne s interneta i medija koji zapravo pušu isti rog. Vaše završne riječi. Hvala vama, fra Mario, hvala svima koji su me slušali večeras. I jedna poruka, zapravo samo jedna jedina. Ljudi, dragi prijatelji, nemojte se dati impresionirati velikim svijetom, vi vrijedite, vi ste dovoljno pametni da shvatite kao u svakodnevnom svom životu, tako i u visokoj politici, nema ničega što je složeno, a dobro. Sve su stvari veoma jednostavne, vjerujte sebi, vjerujte u svoju pamet, jer vrijedite više nego što vam drugi hoće reći da jeste, o tom se radi. Da, hvala vam lijepa. Bio je ovo gospodin Marko Ljubić, pisac, kolumnist, čitajte, upišite u Google Marko Ljubić, izbacit će vam briljantne njegove tekstove, pratite ih svakodnevno, čitajte, dragi slušatelji, jer oni drugi puno zla pišu. Ovu emisiju za vas su realizirali Ivo Šego i fra Mario Knezović. Reprizu možete slušati noću sa subote na nedjelju u 3 sata i 15 minuta. Također potražite emisiju na YouTube kanalu www.fratar.net. Nadam se da ćete je i drugima slati, preporučiti, jer ako jedni druge informiramo, onda će se laž zaustaviti. Hvala vam lijepa i svako vam dobro do idućeg puta.